Uz hrvatsku himnu Internacionala, nekadašnja himna revolucionarnog socijalizma, pjesma koja veliča radništvo, radnički pokret koji ustaje protiv vlasti. Na Internacionalu se osvrnuo i premijer. Danas tog pokreta i tog profila ljudi više nema. Ono što su nekad bili kvalificirani industrijski radnici u Njemačkoj, Velikoj Britaniji i Francuskoj, to su danas kompjuterski programeri. Premijer i ministri svjesni su velikog broja nezaposlenih. A naš posao je da ga sve više ljudi i što je moguće više ljudi ima. I da ljudi rade, jer čovjek bez posla je nesretan čovjek. Čovjek bez smisla. I koliko god ga pokušavao tražiti u nečem drugom, teško će ga naći. Trebamo nove pogone, trebamo nove projekte i jednostavno trebamo nova radna mjesta. Da, bitka za radno mjesto, ne bitka za potrošača. No na polovini mandata nema rezultata. Brzinom nisam zadovoljan. Međutim, postižemo radnu temperaturu i ono što je bitno, što je bitnije od brzine, je da smo na pravom putu. Trebamo kapitala, jer je novac građana Hrvatske, poreznih obveznika Hrvatske potrošen jednim dijelom na krađu, a drugim dijelom u neuspješnim projektima. U političkom smislu tvrde alternative nema. Ono što se nudi s druge strane naprosto nije dobro i nije pošteno. I ljudi će to prepoznati, u to sam uvjeren. SDP je na pola puta da Hrvatskoj bude bolje. HDZ na pola puta da Hrvatskoj bude gore. Premijer i ostatak mandata ne misli ništa mijenjati. Ne.